Dobar dan, ja sam Gordana Miškulin, stranka Ivana Pernara, gradska organizacija Zagreb. Evo, danas smo se našli ovdje, prvi Čulinec, broj 56. Tu smo sa građanima koji imaju određenih problema zbog ove brze ceste koju žele sada jednostavno proširiti prema njihovim kućama. Koji su sve problemi i s čim se oni nose? Evo, moji sugovornik s desne strane će najbolje nam reći. Dobar dan, ja sam Zlatko Kenček. I okupili smo se ovdje upravo iz protesta da ta cesta ne ide po starom Čulincu. Stari Čulinac ne treba uništavati, on je star, možda kao i Zagreb, nešto mlađi, nego mi nismo protiv te ceste, ali da ide onako kako piše u svim dokumentima, to jest da ide na Čulinečku. Tu su rekli nama kad su uzimali zemlju da će biti tu kružni tok ili semafori i da nećemo imati problema. Međutim, sad vidimo da će taj kompletan promet ići preko prvog Čulinca. U svim dokumentima piše Trnava, Resnički put, Čulinečka cesta. Nije prvi Čulinac i Čulinečka cesta jedna te isto. To su dva pojma. Znači, da oni koji su to iz inata napravili, nisu svjesni da ti ljudi koji rade neće moći svojih dvorišta automobilom, niti ući unutra. A ne daj Bože da treba hitna pomoć. Prema tome, trebali su više sa ljudima raditi. Kad sam pitao gospodina Draženovića, rekao mi je da je to cijena života u Zagrebu. Izvadite moje podatke pa, i njegove pa vidite da li je to cijena života u Zagrebu. Ja sam tu do sad živio dobro, skoro mi je 70 godina. Razmišljamo o mladima koji ostaju. Bilo bi dobro, ako stvarno je ta cesta ide, da nas svi koji imamo vozila zatvorite u zatvor, jer kod nas u Hrvatskoj očito idu pošteni ljudi u zatvor, a ubojice i lopovi šeću ili bježe za Bosnu. Za sada toliko, hvala lijepa. Molim. Evo, ovdje je gospođak, isto sa moje desne strane, koja je jako puno sebe dala u svemu ovome. Evo, izvolite, odite tu kod mene. Dobar dan, ja sam Marija Zorbas iz prvog Čulinca 28. Ja imam 80 godina i živim tu. I dan danas, sada nas hoće maknuti, ova cesta se treba napraviti iz političkog razloga i iz neke osvete. Da nas se makne i onda vjerojatno ovi što se svim doseljavaju izbjeglice iz ISIL-a i od svuku, da njih treba naseliti tu. Jel nemamo dosta zla? Jel nam još što treba? I ja bih lijepo molila da se skine ovaj naziv Resnički put. Tu nema Resničkog puta, to je Čulinečka zemlja od nas starosjedioca i treba nas poštivati. I tu treba biti Čulinečka cesta do preteke. To je jedna mala riječica koja izvire iz Mišakovca Zdenca i to je bila granica između Čulinca i Trnave. Nekada je tuda išel potok koji se zvao Trnava. To ne znači da je Trnava do tog potoka. Taj potok Trnava se zove zato Trnava jer izvire ispod Markuševačke Trnave. I nas starosjedioce neka ostave na miru i tražimo da ona naziv gore na semaforu gdje piše da je Čulinec lijevo, mi smo stari Čulinec ovdje. I tu treba pisati u desno, a ne u lijevo. A tamo je Čulinečko naselje. Želite još nešto reći? Pa ne, to bi bilo to. Hvala lijepa. Evo recite s kojim se problemima susrećete, da pače. Vi volite, gospođa. Pa će i onda i oni dobiti pravo. Da. Pa moraju reći oni koji starosjedici. Ja nema veze, i oni koji nisu imaju pravo reći. Tako je. Ja sam tu samo 15 godina, inače sam Nevenka Radulović, evo tu mi je kuća. Kad sam došla ovdje, bilo mi je prekrasno, mir, suživot i tako. Ovo sada što se radi i kako je otvorena ova cesta ovdje, jer na 100 metara su tri ceste, to je van svake pameti. A gospodin Draženović, rekla sam mu da nije normalan, jer je saobraćaj prebacio ovdje nama na naša vrata. Što znači da nećemo moći ni izaći iz kuće s autom, iz dvorišta ni ući. Prvo nek promijeni ove azbestne cijevi koje su ispod asfalta, već jedan put je asfaltirao, sad će drugi puta i treći puta će to raditi. To je samo nekako pranje novca, ne znam čije. Toliko od mene. Da.
Evo vidimo da su stanovnici prve Čulinečke ceste jednostavno vrlo uznemireni i zabrinuti za jednostavno svoj daljnji život i suživot sa ostalim stanovnicima. Ja se nadam da će se dogoditi razum u našem mega uredu u gradu Zagrebu i da gradonačelnik će jednostavno ovakvo preusmjeravanje dakle prometa zaustaviti, jer koliko vidimo s lijeve strane ne postoji ni pješačka cesta. Dakle, ovi stanovnici nemaju ništa protiv da se ova cesta premisti dalje. Sa desne strane mogao biti i kružni tok koji bi sasvim drugačije uključivao promet i svi bi bili sretni i zadovoljni. Nevjerojatno je da je predsjednik vijeća gradske četvrti, ne znam točno iz kojeg on kvarta dolazi ovdje u Donjoj Dubravi, ali jednostavno je stao samo na jednu stranu jednog dijela naselja, a dok je išao na štetu jednostavno ovih stanovnika koji su se danas ovdje sakupili. Evo, hvala vam lijepo i nadam se da će prevladati razum u gradu Zagrebu i da će gradonačelnik posjetiti evo ovo užurbano gradilište gdje se sada nalazimo. Evo samo malo. Dobar dan, ja sam Stjepan Šarinić, isto stanovnik Čulinice, koji bi htio reći samo par riječi. Ovdje gdje se ta cesta sada radi, bilo je predviđeno 100 metara dalje sa moje lijeve strane, desne strane, da se gradi škola. Od 85. godine se gradi škola, nikako da se sagradi. Jer svi ovi vijećnici naši tu domaći nemaju interesa, nemaju tu zemlje. A ovo što se sad radi, kad se bude izlazilo iz dvorišta ili iz kuće, ja isto ne znam kako ću izaći. Morat ću napraviti neku nesreću da bi se nešto dogodilo, da bi neko poginuo. Samo pogledajte kako su ovdje ostavili stupove na novu stupu. To jeste snimili, pa da vidite samo to. Pa to je sramota. Što nama rade naši domaći ljudi. I samo toliko. Hvala lijepa. Ja bih još samo nešto htjela dodati. Evo ga. Ako može. Ja bih lijepo molila gospodina gradonačelnika da se potrudi da ovaj naš kanal tu da konačno jedanput očistiti, da ne moramo mi biti poplavljeni od fekalija i koje čega. Možete si misliti, već 2 godine za redom smo poplavljeni. Da promijene te azbestne cijevi. To je sramota. Vodovodne. To nije voda da smo poplavljeni iz čiste vode iz potoka, nego iz kanala. I još bi molila, tu u ovoj našoj ulici autobus dovozi i odvozi školsku djecu, prvašiće i one malo starije. Djeca se zapričaju, zaigraju. Šta mislite da se tu dogodi nesreća, da ne daj Bog neko pogine? Ko će odgovarati za to? Jel bu gradonačelnik odgovara? Ili gospodin Lasić, koji se nije ni jedan put odazvao, 3 puta sam mu pisala pismo. Gospodinu Prgometu iz Skupštine smo poslali pismo, niti odgovor. Jedino i saobraćajne policije su odgovorili. Hvala lijepa. Budete vi nešto. Evo sada će nam se obratiti evo još jedino gospodin. Žalosno je da Skupština grada i da građani ovoga grada u Skupštini doista imaju svoj odbor za predstavke i pritužbe građana, da nisu reagirali na ovakav vapaj, jer koliko vidimo u papirima oni su ga jednostavno slali. Pa evo, ja ću si dati u zadatak da gospodina Prgometa pozovemo da dođe na ovu lokaciju. Evo ga, izvolite. Još bi nešto spomenuo Zlatko Kencik ponovo. Pa gledajte, nekada je to bila mirna ulica. Mi smo samo doprinosom ovi građani i struju, i vodu, i kanalizaciju, i plin spajali, i asfalt. Danas, kad gledam, za sve ima novaca. Ima novaca za najskuplju žičaru. Ima novaca za vrlo skupi spomenik. Mogu je spomenik biti prikladniji, malo i jeftiniji. Ima novaca za 3 fontane, mogla biti jedna, ali za narod ima sve manje. I to je najveći problem opće, ne samo ovdje, nego u cijeloj državi. A ovdje se to vidi, evo, dođite tu pa ćete vidjeti jel smo mi u pravu ili nismo. Želimo i dalje ovdje živjeti, ali ako tu ide promet, ne znam kako će to biti. Očito bolje nas je zatvoriti nego nas pustiti da to doživimo. Tako je. Evo, tako? Hvala lijepo. Tako je. Hvala lijepo. Evo, Ej, Thank you.